Poštovane gospođe i gospodo, dragi gosti, dragi ljubitelji poezije, evo sve vas najsrdačnije pozdravljam u ime knjižnice i čitaonice Bogdana Ogrizovića i naravno u ime nakladnika Literisa. Hvala vam lijepa što se niste umorili od knjiga i od Interlibera i što ste došli na večerašnje predstavljanje zbirke pjesama Sibile Petlevski, prljavi, skoro sam htjela reći prljavi od politike, ne od zemlje. Prljavi od zemlje, pijani od zraka. Ja vas molim jedan topli pljesak za Sibilu. Sibila, iskrene čestitke u ime knjižnice i u ime naših korisnika. Imam potrebu kad imamo predstavljanje zbirke pjesama zaista naglasiti da se poezija čita i ljuta sam kad čujem u javnom govoru da se poezija ne čita, to nije istina. Prema tome još jednom čestitke. Hvala Draženu Katunereću što je okupio ovako divno društvo ovoga za stolom, pa i vas ovdje prisutne. Pa evo, dopustite mi pozdraviti, dakle, spisateljicu i književnu kritičarku Natašu Govedić. Dragog prijatelja ove knjižnice, Miroslava Mičanovića. Pa ja mislim da je Dražen Katunarić zaslužio još jedan malo jači pljesak. Dugo nismo vidjeli i hvala Dražene što si ju priveo. Također profesoricu spisateljicu Ljiljanu Filipović. A naša draga Urša Raukar, ja ću sad reći samo da je dramska umjetnica, bez ovog drugoga. Hvala Urša. Hvala Urša. I evo ovoga, Dražene, mikrofon je vaš. Dobar večer. Evo, ja sam zamislio da ja kao izdavač kažem prvo par riječi, međutim Ljiljana Filipović je zaželjela prva govoriti, ima neke svoje razloge i evo ja joj predajem riječ. Niste pa rekli da ću ušli? Ne, prvo ti. Pa, dakle, uživcao sam da govorim prva zato što me natirava jedna nahlada, pa onda me prevarit pa kao prestanem. Bliže mi. Aha, dobro. Uglavnom mislim da sam dovoljno glasna. Zapravo, kako god počeli, da li bila na kraju ili na početku, sve je jedan mozaik koji je zapravo svejedno kad će doći tim nekim redoslijedom. Jer ja počinjem u stvari od kraja Sibiline knjige Prljavi od zemlje, pijani od zraka, posljednjeg stiha iz njezine pjesme Obitelj. Dijete je prebacilo vreću s mjesecom preko leđa i počelo prtiti teret svjetla bešćutno zelenim rajem. Nada je to nakon apokalipse. A to je govor poezije koji može uvijek biti i samo jedno slovo. Međutim, ono što je naša sadašnjost jeste da se predviđa da će od nekih 7200 jezika koje sada postoje do kraja ovog stoljeća nestati polovica tih jezika. I svi mi ovdje prisutni, to je interesantno kako zapravo skupljate te godine, pa onda gledate kao s nekog brda šta se događa, imali smo to iskustvo nestajanja knjiga. I ne samo tog nekog faktičkog koji može biti na različite načine, a može se zapravo dogoditi nekom običnom skribomanijom. Također smo iz onih generacija koje su skupljale knjige i koje su radile knjižnice, ali smo je doživjeli to da kada smo morali transformirati knjižnicu s bilo kojeg vremena, da su nam svi rekli, joj nemoj meni, nemam ja mjesta doma, pa im je onda bilo neugodno, pa bi rekli, ma ove, je li imaš to u PDF-u, jer zapravo ne vidim knjigu više čitati, ovako mogu povećati slova. I kuda zapravo s tom knjigom, sa tom zadnom riječi čovjeka koji zatvara jedan jezik,
ko će to odgonetnuti. Mi sada također upravo ovih dana je izašao jedan tekst o tome kako su otkrili prvu napisanu rečenicu negdje 3500 godina prije nove ere, ali uglavnom ta rečenica navodno prema ovome što su oni sada pronašli glasi, a radi se o jednom malom češlju od slonove kosti, na tom češlju piše: neka ova kljova iskorijeni uši iz kose i brada. Sada si uvijek pomislite, svi, pretpostavljam, skoro ovdje pišu, kad pišete i neko nađe tu neku vašu rečenicu, šta će ga zapravo dočekati. Nedavno je čak u New Yorkeru izašao humor, cartoon, prodajemo knjige na papiru. Međutim, taj nestanak knjiga je dotaknuo i Godard u filmu Kralj Lir, kog je napravio 1987. nakon Černobila, gdje William Shakespeare V, dakle neki praunuk, ide tragom svoga pradjeta i pokušava rekonstruirati njegova djela. I ta djela se nadaju nekako ulovom nekih rečenica koje slučajno čuje, susreta koje mu se dogode. Sibila odmah na početku knjige otkriva: ja sam šaptačica bilju. Moja poezija je libreto za šaputanje čarobnom bilju i slušanje glasova tišine. U ovoj knjizi pjesama biljke su protagonisti. To je i prostor poslije apokalipse. Bio je i sad će biti. Sad je i bit će. Mogli bi reći da sam na mnogo načina predvidjela atmosferu odustajanja, straha, izolacije i prevladavanja svega spomenutog kroz razumijevanje ljudi kao dijela prirode. Moji stihovi su građa za ekologiju duha. Ja bih samo nadodala nešto što se zapravo provlači kroz cijelu poeziju ove knjige, kroz stihove knjige, jest da i biljke šapuću nama, ako ih želimo čuti. I da je svako od nas imao takav neki događaj, takvo iskustvo, da mu se biljka obratila. Bilo zato što ste se okrenuli i pogledali neki cvijet u nekom kutu koji nikad niste ni zamijetili. Ali ne govore nam samo biljke, govore nam i oblaci. Oni se čak i nadaju kao znakovi u knjigama koje su također već odavno nestale, ali pjesnici ih spašavaju. Pa će, tako naša se bila reći: hej ljudi, oblaci mole da ih prepoznam, da kažem: gle pero od guske i bradato lice i prst koji prijeti. Mole me da vjerujem, da se verem nazubljenim listom u večernje nebo i da brojem ovcu po ovcu dok ne izgubim svijest. A onda me uzimaju svoje bezumno. Ispisuju sjećanje nam tako da odustanemo od zaborava tko smo. A Sibila će reći: ne znam zašto vrane nesu zelena jaja, ni zašto grimizni naprstak u cvatu odjednom okreće glavu od mene. Ničeg se ne sjeća. Međutim, ta mjesto imaginacije, to je taj susret između pjesnika, njegovog nadahnuća i čitatelja. To je prostor neke transformacije, a u psihoanalizi bi rekli možda i prostor izlječenja. Eto, toliko od mene. Ona se spušta. Nepoznata sila crta repovima lastavica. Čitav je vidik išaran linijama gladi, linijama bijega. Iz oka spirale silovito izlječu mušice
i njihove točke zavijaju u crno narančasto nebo. Hajde, da vidimo tko bi se danas usudio rasporiti pticu. Pročitati sudbinu svijeta iz njihovih crijeva. Noć ne treba predviđati. Ona se spušta. Rat. Poslije duge i jake kiše, vučje mlijeko je razasulo perle preko svakog starog panja u šumi. Krvotočne gljive, ružičaste kao vime mlade krave i sitne kao staklenke pikula za igru dječaka odavno mrtvih, čekale su strpljivo u mraku da iz njihovih spora proklije sjećanje na rat. Pada polako, milimetar po milimetar, krenu u potragu za novom hranom. Strašnik. Zlodušnice crnim štapovima dijele zrak na kubne metre. Ovdje se više ne može disati slobodno. Kao muhe bez krila pužu ptice uvaljane u katran neba. Skriven ispod košulje, strašnik izgoni strah iz mojih grudi. Srce mi je zeleno, gvalja lišća otkucava ponoć. Još samo za odustajanje ima vremena. Drogirani. Među krošnjama dugina drveta mali sisavci udišu maglu eukaliptosovih kapi. Drogirani, palcima sporo i nježno stružu. Jedna po jedna ispod kore se ukazuju boje. Crvena kao hrča, žuta kao tepih cvjetova akacije, ružičasta i plava kao rudača opala. Stabla dižu ruke uvis. Preko ruba. Život ide dalje ljubičastim venama na prozirnoj koži onih koji točno znaju kako se roditi sretni. Kako rasti jedno uz drugo gusto natiskani kao stapke bijelog jasenka na strmini okupanoj sunce. Kako sići bez poticanja i kako bez straha nagnuti glavu nad ponor preko zelenog ruba.
poslušnost. Ne želim govoriti o rukama koje su pomaknule list poslušne biljke da bi oslobodile prostor za rast zla. Jer to su iste ruke koje se pobožno sklapaju s dlanovima molitvene trave dok mi probadaju jezik špranjom zelenog srca i provaljuju u tajnu tijela okretanjem zupčanika na repu oklopljenog guštera. Svjedoci. Tužna sam jer ne znam jesi li Kristova drača iz Sirije ili žižula s otoka na kojem sam rođena. Jadika ili babilonska vrba. Hoće li oči svjedoka, kad ih operu u tvojem lišću, znati kako razlikovati skrlet od boje purpura? Da niknem iz vode uvis kao jablan Seufrata ili da žalosno pustim kosu niz rijeku? Izumiranje svjetla. Znam da ćeš zaštitit rukom meko tjeme djeteta. Živi puls ispod kore neba zaustavljenog u pokretu. Spriječiti izumiranje svjetla u oblaku međuzvjezdane prašine. Uloviti iluziju boje naše krvi u zrcalu svemirske maglice. Učinit ćeš sve da nam se učini da je sve isto kao prije. I znam, opet ćemo povjerovati da smo živi. Još jednom dobar večer svima. Ja sam da se prosto upalim, moraš? Gore. Još jednom dobar večer svima. Kad sam dolazio na ovu promociju, sipila je neka mala kišica i nije bilo nikog živog na ulici. Bilo je onako jako muklo, depresivno i turobno. I ja sam si pomislio, joj, što je to sada? I u jednom času sam rekao, pa počeo sam se Boži, pa idem na Sibilinu promociju, tu ima divnih stihova, ima divnih stvari za reći, za pročitati, za doživjeti. I to mi nekako obodrilo i sad kad sam vas vidio u tolkom broju, sam još više oduševljen sa time. A pogotovo što nisam književni kritičar, jer u krajnjoj liniji si mogu dati u neku slobodu da govorim nestručno o stvarima i da imam neku slobodu kao izdavač ove knjige nekih nevezanih asocijacija, dakle da čisto spontano ono mislim govorim, dakle nemam nekih hemonga u tom smislu. I o poeziji inače vrlo teško govoriti zato što to uvijek kažem da je puno lakše govoriti o esistici, o prozi, o
ne znam, drami, jer uvijek imate neki siže, neku fabulu, neke likove, neku radnju i onda se uhvatite toga. A kod poezije uvijek ima neki fluid što ide, neke riječi koje teku i obično idu u nekim mističnim rukavcima i to je vrlo teško zapravo pohvatati. Kao izdavač ove knjige, mi se dogodila neka nevjerojatna podudarnost, zato što moram reći da se bavim nakladništvom zato što pokušavam naći neke dobre rukopise, zato što zapravo tražim neke teme isto koje me zanimaju, tako i taj svijet biljaka koji je u biti vrlo interesantan, me uvijek privlačio. I dogodilo se da sam prošle godine baš izdao jednu malu knjižicu koja se od Morisa Metterlinka, koja se zove Inteligencija cvijeća, koja je u majstralnom... Metterling se javlja. Metterling se preko... Tako ide sa referencijama. I dobro je da je digitalno, čovjek se zove. Metterling se javio i nisam imao šta reći i mi je zbunio jako, ali zapravo taj prijevod majstrani od Željke Čorak, koji vidim da je tu, baš sam sretan da je tu, zapravo sam shvatio da kad sam ja pitao Sibilu prošlog ljeta da li bi mi dala neki svoj rukopis, ona mi je ukazala povjerenje i zato sam joj zahvalan. I onda sam shvatio da te dvije knjige međusobno nevjerojatno komuniciraju, zato što su kao ogledalo jedna drugoj i međusobno se pojašnjavaju. To je zapravo, sam shvatio da je sve u životu povezano, a u ovom slučaju je povezano sa tom biljkovitošću koja je zapravo osnovna odrednica po Spengleru čovjeka, ali isto tako kozmosa, a pogotovo povijesti civilizacija, znate, uvijek ona ideja cvjetanja, rasta, cvjetanja, pada i tako dalje. Međutim, imao sam u početku problema s tom zbirkom zato što nisam znao puno imena botaničkih čisto i morao sam je čitati sa mobitelom zato što u biti nisam znao imena tih biljaka i onda sam htio vidjeti kako one izgledaju. I onda sam svaki puta u Google upisivao i nalazio ta ime. Tako sam recimo naučio neke divne biljke, recimo vukodlak, mislio sam da je vukodlak, ali vukodlak je zapravo jedna biljka koja se praši samo pod mjesečinom. Onda sam upoznao jednu biljku koja se zove vučje mlijeko. A to je ta biljka koju vidite da raste na panjevima, odrezanim panjevima. Onda je bila jedna biljka koja se zove strašnik. Čuli ste, Urša ju je pročitala. I vjerujem, ona je navodno liječi od straha. Ja mislim da ste imali to iskustvo, ja nisam, ali ako ste imali, to je vrlo vrijedna biljka. Dakle, zaključak je da kad ne poznajem ime nekog cvijeta, on za mene uopće ne postoji. Zato sam ja gledao te biljke. To je u biti, kad prolazim, ono je to nešto meni apstraktno, to neka biljka kređivice, i odnosno prolazim i... I sad, tu sam se podsjetio ovog pjesnika, starog japanskog pjesnika Basho se zove, koji je rekao, koji se zadivio, napisao jedan haiku koji je rekao kad se zagledam, kad se divim rascvjetaloj na zuni pored živice. I to je zapravo htio reći da je ta nazuna, to je u biti, poslije sam našao da je to na hrvatskom rusomača, ta biljka rusomača, da je to zapravo jedan neugledan cvijet koji niko živ ne vidi.
I onda kad prolaziš, onda vidiš taj, recimo, cvijet, da je on, zapravo nisu to neke ruže, nisu to ljiljani. To je jedan mali neugledan cvijet, ali koji je divan cvijet. Dakle, da treba obratiti pažnju ka tom cvijetu. Baš zato što se ne vidi. I sad mene je toliko oduševio taj heiku, ja sam ga naučio na japanskom i jednom japanskom prijatelju sam ga izgovorio. I rekao sam, Yoku mi reba nazuna hana saku kakine kana. I on mi se nasmiješio i rekao je da ništa nije razumio što sam joj rekao. Ali razumio sam, mislim, ja sam razumio zapravo da dobra poezija je to ona koja izvlači zapravo ono što je mutno i tamno, izvlači na jednu čistinu. Izvlači je iz nekog anonimnosti nepostojanja na jednu čistinu svijesti. I to čini zapravo Sibilina poezija. I, dakle, na... Ma, naravno, nije vrijednost ove knjige u tome da sad mi naučimo neke botanička imena nekih novih biljaka. Intencija ove zbirke je sasvim drugčija. Dakle, to ko što je recimo inteligencija cvijeća se sastoji ova zbirka u tome da zapravo primora kupca da napravi upravo ono što biljka očekuje od njega. To znači da je oplodi. Onda je isto tako intencija ove zbirke da pokaže, odnosno projekt te biljke, da pokaže intenciju svake biljke, svakog cvijeta. A to je zapravo umjetnička intencija. To je zapravo umjetnički projekt i umjetničko poslanje biljke. I zato kaže Sibila u tom predgovoru, naše to su krajolici naše duše, te biljke su krajolici naše duše. Dakle, to je svaki cvijet, dakle, ima svoju neku zamisao i treba je dokučiti. I biljka je ispunjena nekim tajanstvom. I to je ono što privlači kod čovjeka, što je ispunjena tim tajanstvom. I to je ono božansko u biljci. I nije slučajno što stavljamo, recimo, cvijeće na groblje, polažemo cvijeće, zato što znamo da jedino cvijeće komunicira sa onostranim. Da jedino cvijeće govori. Ništa drugo, samo to cvijeće. I zapravo mi se čini da je ta zbirka upravo ta neka sila tajanstvenosti i nepoznatosti koja se pretače u stihove. Evo, to je sad kako se ja doživio tu zbirku. Sila tajanstvenosti i nepoznatosti koja se pretače u stihove. Naravno, ima tu nešto jako slavenskog. Zato što Slaveni su, znate kako su živjeli sa prirodom i to ima sažimanje čovjeka i prirode. I onda čovjek, recimo, pjesnikinja kaže, ja sam u jednom momentu sam imala kosu od žutih cvjetova koja je odavala to da sam ja spavala u grmlju. Poslije govori o tome da priča usta u usta sa biljkama. I kao što je Ljiljana Filipović rekla, od početka govori da je ona šaptačica bilju. Niste li imali koji put dojam da si biljke same međusobno šapću nešto? pogotovo kad zapuše vjetar. U jednom času, ali s druge strane, ta saživljenost nije uopće naivna. Jer želim reći da je u prvom redu to je jedna zbirka koja je
zbirka jedne moderne lirike. I ta, kad kažem moderno, onda sjećam da je zapravo taj raskid početak, kraj, recimo neke romantične poezije, moderne poezije nastao baš u nekom odnosu prema biljkama. U jednom momentu, kad je pala ta odluka raskida, odluka da se piše, recimo, ne piše, da se više ne piše sentimentalno,